Uljepšajte svoj svijet. Posjetite Svijetljepote.hr. Ja sam Nives Čanović, a vi uljepšajte svoj svijet i posjetite stranicu www.svijet-ljepote.hr. Dobrodošli u još jednu Reviderm Akademiju. Danas smo u društvu Goranke Hajm, nalazimo se na Arunu u salonu Gracilis. Dobar dan. Dobar dan. Goranka, oduševili ste se Revidermom na sajmu u Opatiji. Recite zašto? Reviderm me oduševio jednostavnošću svoje linije koja je bogata kvalitetnim aktivnim supstancama, a dozvoljava nama u salonu kombinaciju velikog broja kvalitetnih tretmana. Dakle, upravo zbog tih visokih udjela aktivnih sastojaka koji se nalaze u dermokozmetičkoj liniji Revidermovih proizvoda, Reviderm je poseban i sinonim za Reviderm jest mikrodermoabrazija, ali ne samo mikrodermoabrazija, već i ovi prekrasni tretmani koje može napraviti samo preparatima. Ova zrela koža idealan je primjer da pokažemo tretman Reviderm Classic koji ćemo napraviti samo uz pomoć Revidermovih preparata i dobit ćemo jedan izvrstan osjećaj svježine na koži, maknut ćemo stres sa kože, dobit ćemo njegovanu i baršunastu kožu. Budući je riječ o zreloj koži, danas ćemo raditi i područje dekoltea. Pa ćemo tako očistiti i područje dekoltea nakon čišćenja mlijekom, termalnim tonikom prebrisat ćemo lice i napraviti enzimatski peeling. Klonit ćemo sve nečistoće sa kože i omogućiti otvaranje stanica i prodiranje aktivnih sastojaka. Prva faza tretmana završila je uklanjanje paste koje smo napravili uz pomoć gazica. Sada ćemo uz pomoć kista u malo debljem sloju nanijeti repair masku. Ovo je maska na bazi cimeta koja će savršeno podići cirkulaciju. Za početak će lagano žariti kožu, osjećat će se toplina iznutra. Masku stavljamo na područje lica i dekoltea i ostavljamo da djeluje 10 minuta. Vidljivo je da je koža gotovo sve upila u sebe, dakle popila je masku i sad je potrebno samo ukloniti onaj višak koji nam je ostao. Ispod maske nazire se koža koja je sada crvena, kao jedna lagana rozacea, prokrvljena i potpuno osvježena. Koža je sada spremna za tretman rolerima. Nježno ćemo proći u jednom smjeru kompletno lice kako bismo napravili mikrokanaliće i omogućili svim supstancama da dubinski prodru u kožu. U mikrokanalice koje smo napravili sada ćemo ubaciti hijaluronsku ampulu. Ona je ovdje potrebna kako bi vratili vlagu. Osim hijalurona svakako ćemo staviti i ECM ampulu koja će izgraditi novi kompleks stanica. Nakon toga ubacit ćemo filer u bore i IC Perfection za područje oko očiju. Prorolat ćemo još 10 minuta u 3 različita smjera i na taj način završiti ovu etapu tretmana. Tretman Reviderm Classic završit ćemo stavljajući masku. Masku ćemo složiti uz pomoć 2 preparata, vitamin C seruma i OPC krem forte. Ovo će biti idealna 2 preparata za kožu naše klijentice, budući ćemo joj raditi na produkciji kolagena daljnjoj. Osvježit ćemo kožu, napravit ćemo zaštitu od hiperpigmentacija, zaštitu od starenja i ono što je još važno, a to je da ima zaštitni faktor 15, budući je vani sunce i treba se zaštititi. I umirit će ovo crvenilo i kada skinemo masku vidjet ćemo jednu baršunastu kožu. Tretman Reviderm Classic je gotov. Ja sam jako zadovoljna sa rezultatom kojeg smo postigli, a sad ćemo vidjeti što će reći naša klijentica. Super! Dakle, mislim da su pun pogodak za vašu kožu. Gospođa Goranka će se pobrinuti da nastavite s tretmanima i idućeg tjedna, a Goranka je pripremila nešto za sve naše klijente. Da, evo ja bih pozvala sve naše drage klijente da iskoriste popust u našem salonu na tretmane Reviderm i mikrodermoabrazije.
Popust će biti od 10%, pa sam sigurna da će vas to isto dodatno razveseliti. A našu dragu klijenticu razveselit ćemo poklonom iznenađenja. Riječ je o ampulama hijalurona kojima ćete održavati vlagu i oksiđen da nastavite sa elastičnošću kože koju smo postigli. Zahvaljujem.